se boravi. Nacionalne svijesti, ali i na prosvjetiteljskom radu kojim je puku približavao europsku književnu baštinu, primjerice Petrarke i renesansnih liričara. Bio je lučenoša naprednih ideja i veliki stilist slovenskog pjesničkog jezika. Hvala lijepa. Čudna melankolija koja podrhtava Prešernove stihove. Premda zelen mladić, shvatio sam u sebe svu onu duboku tugu Prešernova srca, sve žalobite glasove izgubljenog mu nesretnog života. I tražila je taj svoj žar i energiju stoljećima. I negdje u slično vrijeme sa Slovencima smo je našli. Judit Gaj je bio Njemac, i po ocu i po majci. Majka je njegovala kajkavštinu, ta kajkavština je ovom dijelu Hrvatske i Sloveniji jako zajednička, bliska, i hrvatski službeni jezik, hrvatski standard je imao jedan duži i kompliciraniji put, jer je hrvatska nacija sastavljena od malo kompliciranijih i po ovom prostoru rasprostranjenijih komponenti. Znači on je ovako kao iz 19. stoljeća. Pogled, aparat. Mi smo malo umoreni. Ja treba bliže stupnje. Pola godine, napravio sam tri varijante. Prvo, onda sam ovu završio do kraja. Ali je krivi, ali smo pokrivili pri. Eta pa ti treba biti krivi. Eta pa ti treba biti krivi. Eta pa ti treba biti krivi.